Wow, ey. Ve yeftine sunuyorlar. Šta očekivati od uprave koja u dva natječaja nije uspjela dobiti opskrbu znači grada Zagreba, svog grada, suludo 162 godine stara firma i koja je proizašla iz naše jedne zajedničke plinare, sramota za ovu upravu i sramota za one koji kažu da vjeruju ovoj upravi. Okupili smo se danas ovdje kako bi dali i podršku gradskim sindikatima i radnicima Gradske plinare Zagreb Opskrba. Kao udruga radničkih sindikata Hrvatske, svi sindikati udruženi u nju daju podršku i ja vam prenosim pozdrave i podršku svih sindikata udruženi u našu središnjicu. Okupili smo se danas ovdje jer smo zabrinuti za vaša radna mjesta, zabrinuti za vašu budućnost. Pa evo, dva tjedna se događalo to da je uprava u više navrata zastrašivala radnike. Mi smo pokrenuli peticiju gdje smo tražili mišljenje radnika da li su se smjenu uprave. Radnici su se odazvali čak i u većem broju nego što smo očekivali. 50% radnika je dalo glas za peticiju, podržalo je peticiju. Međutim, evo, i daljnji pritisci su kroz mailove koje smo dali u javnost gdje se prijeti kaznenim prijavama za iznošenje nekakvih informacija, pa se to nastavilo preko upravenih satelita koji su išli od čovjeka do čovjeka i strašili da će biti na nekakvim crnim listama, a kulminiralo je sa time da je jučer napravljen ad hoc zbor radnika koji je pozvala uprava, gdje je poslala gospodina Novakovića, predsjednika uprave Zagrebačkog holdinga, koji u principu došao da demonstrira silu, da pokaže radnicima na čijoj je strani, da im poruči da bolje da rade i iz konteksta se može izučiti te radite. Kako se radnici osjećaju? Pa podijeljeni su radnici, ima i određeni broj radnika koji podržava upravu, koja misli da uprava može iznaći nekakva rješenja. Mi se isto nadamo, ali smo skeptični jer je ta uprava imala dva put priliku da dobi natječaj, ona ju je propustila. Smatramo da je to apsolutno pogrešna bila poslovna odluka. Radnici su rezignirani u iščekivanju, obećano im je svašta i da će biti zbrinuti. Nas samo interesira na koji način će biti zbrinuti.